Animafest Zagreb, svjetski festival animiranog filma od 5. do 10. 6. kao i sad već zapravo 51. godinu, početkom lipnja u Zagrebu, lokacija studentski centar, kino Tuškanac, otvoreno kino Tuškanac, galerija Kranjčar, tehnički muzej i tako par lokacija. Dođite vidjeti sve te animirane filmove, kratke, duge. Te ljude koji će u tom velikom broju doći u Zagreb, imat ćete priliku ih upoznati. Ove godine imamo 400 gostiju koji dolaze predstaviti svoje filmove, koji dolaze predstaviti svoje znanje i podijeliti ga s kolegama, to su ovi koji sudjeluju u programu za profesionalce. Imamo sadašnje filmske kritičare i one koji će to uz njih postati. Imamo više od 70 studenata iz 8 zemalja koji će predstaviti svoje akademije, načine rada, svoje inspiracije. Prvo da im damo jednu prijateljsku platformu da se ovdje nađu, da se upoznaju, da uče jedni od drugih, a i da ih malo navučemo na naš festival, da onih dana kad budu jako velike i bitne face u svijetu animacije i dalje vide Zagreb kao nekako najdraže mjesto na koje će se okupiti s kolegama. Hello! But the animal I got to know best was a young hyena. We spent many happy days together. Koji svake godine veliki broj prijava, oko 1900. Sve skupo će na festivalu biti oko 300 filmova, tako da u svim raznim i to natjecateljskim kategorijama i ovim svim popratnim programima, tipa majstorske radionice, panorame. Grand Prix u velikom natjecanju kratkometražnog filma, automatsko konkuriranje za nagradu Oscar, zato što je Animafest jedan od Oscar qualifying festivala, znači onih čijem izboru se vjeruje da je film. Znači ne mora prolaziti kroz rigorozni sustav kvalifikacije, nego je samim time da je dobio nagradu kod nas, je postao kvalificiran za natjecanje za Oscar. Dobitnik nagrade za životno djelo ove godine, William Kentridge, tu nagradu dodjeljuje vijeće festivala. Ja sam vrlo sretan što su to napravili, a on je baš ona osoba u toj nekom svjetskoj umjetničkoj sceni koja u svojem radu koristi animaciju jako puno. To mu je baš onako glavni način izražavanja. I baš je most između tog našeg nekog festivalskog svijeta animacije i likovnog svijeta galerija, muzeja i sličnih stvari. Masterclass ćemo kao i uvijek imati, to su meni osobno među najzanimljivijim dijelovima na bilo kojem festivalu i to je nama isto jako važno. Tako da osim njega, koji, što je logično, imat ćemo Hisko Hulsing, nizozemski animator, najpoznatiji po tom što je animirao dijelove dokumentarnog filma o Kurt Cobainu, Montage of a Heck, i animirao je i režirao Undone serijal na Amazon Prime-u. Tal Kantor, koja je bila vrlo uspješna sa svojim studentskim filmom i sa svojim prvim profesionalom, dobili su neke nagrade i zato smo ih zvali u žiri ove godine. Jedan od masterklasova će biti Cvrčak i Mravica, producent Dino Krpan, i taj projekt je u neku ruku čudo jer nema puno dugometražnih u Hrvatskoj koji se uspiju napraviti. Prije svega zahvaljujući njegove upornosti i nepopustljivosti tokom zadnjih 10-15 godina uspio je dovesti taj projekt do kraja i sve to se vidi u posjetu ljudi u kinima, velika je posjećenost.
tematski program ove godine science fiction, što se lijepo poklopilo zapravo sa tom pojavom AI-a, to jest umjetne inteligencije na hrvatskom i tim ulazom svih tih aplikacija u svačiji kompjuter. Tako su ušli u kompjutere kreativaca. Pojavilo se razmišljanje da li to treba prihvaćati u natjecanja ili ne. Ali ove godine smo odlučili gledati naprosto filmove kao takve, kogod da ih je napravio, i prihvatiti po kvaliteti. Ne? Dva su ušla u veliko natjecanje, a gdje će to dalje ići, to evo još niko ne zna. Jedno veliko pitanje za budućnost. Držite nam fige da nam vrijeme bude dobro. Imamo mi alternative pod krovom, ali pod zvijezdama je ljepše. A pod krovom imamo više od 300 filmova i dođite vidjeti barem mali dio toga.